A vraćamo se u Europu. Tisuće Poljakinja obučenih u crno prosvjedovalo je u Varšavi protiv prijedloga zakona koji praktički zabranjuje pobačaj u toj zemlji, koja već onako ima jedan od najstrožih zakona o pobačaju u Europi. Čitava akcija, koordinirana na društvenim mrežama, pozvala je žene na jednodnevni štrajk. Pred sjedištem vladajuće stranke Pravo i pravda formiran je ljudski lanac nazvan Zid gnjeva. Prosvjednice su skandirale: žene će srušiti ovu vladu i zakon krši naša prava. Usvojen 1993. godine, sadašnji zakon dopušta pobačaj samo u slučajevima silovanja ili incesta, ako trudnoća predstavlja rizik za zdravlje majke ili ako je fetus teško deformiran. Novi pak prijedlog dopušta pobačaj samo ako je život majke ugrožen, te traži maksimalnu kaznu zatvora od 5 godina za one koji ih obavljaju, kao i kažnjavanje žena, s time da suci imaju mogućnost odustati od kazni za njih. Podrška Poljakinjama stigla i sa zagrebačkih ulica, konkretno u Varšavskoj ulici u glavnom gradu Hrvatske. Organiziran je prosvjed solidarnosti koji prati naša Tina Kosor Giljević. Tina, koja poruka iz Zagreba odlazi u Poljsku? Da, tisuće žena su danas na ulicama Poljske, međutim mnogo žena ali i muškaraca okupilo se ovdje na križanju na Cvjetnom trgu i u Varšavskoj kako bi pružile potporu ženama u Poljskoj. Znamo i sadašnji zakon koji je na snazi jeste jako iznimno konzervativan, pogotovo za hrvatske pojmove. Međutim, onaj koji određena inicijativa želi uvesti sada je iznimno konzervativan i apsolutno zabranjuje pravo na pobačaj i kriminalizira ga. Sa mnom je ovdje i poljska aktivistica Karolina Vjenskević. Evo, možete nam reći, evo, kakva je danas atmosfera u Poljskoj? Koliko je žena ustalo protiv ovog konzervativnog zakona? Samo sam vidjela na Facebooku i u medijama da ulice u svim gradovima potpune su žene koje su tamo. Isto je jako hladno i je kiša, ali svi su na ulicama da pokazuju da ne žele živjeti u takoj zemlji u kojoj je potpuna zabrana pobačaja i isto da žene mogu ići u zatvor kad napravili nelegalan pobačaj. Ali isto ova poruka je poslana da ovaj zakon koji imamo sad u Poljskoj je dosta grozan za žene i da je neki dokaz da žene u Poljskoj nisu poštovane i da naša reproduktivna prava nije poštovana. I to je nam dosta, ali što se dogodilo prošli tjedan u parlamentu zato žene su odlučile ići u ulicama danas. Evo, dobili ste potporu iz Hrvatske. Evo, kako je nastao ovaj prosvjed? Koga organizirao, na čiju inicijativu? Organizirali smo zajedno s inicijativom Obrani pravo na izbor, koja je organizirala ovaj prosvjed u 5. mjesecu i koja se bavi obranom prava na pobačaj u Poljskoj. Znamo da situacija isto u Hrvatskoj nije dobra. Ja sam bila na ovom prosvjedu u 5. mjesecu. Htjela sam pokazati da isto Poljakinje su solidarne s Hrvaticama i danas vidimo da isto Hrvatice su solidarne s Poljakinjama, što je meni, jako sam sretna to vidjeti. Imam suze u očima, ne mogu vjerovati da tako puno ljudi su došle da salimo skupa poruke u Poljskoj da smo zajedno u ovoj borbi. Jako to je bitno, mislim. Upoznali ste, znači, situaciju i zakonodavnu i stvarno situaciju u Hrvatskoj i u Poljskoj. Možete nam usporediti kakva su prava žena u Hrvatskoj i u Poljskoj, u čemu je velika razlika? Uglavnom imate pravo na pobačaj na zahtjev, što mi nemamo u Poljskoj, nažalost, ali znam da ova praksa u Hrvatskoj isto nije dobra, da više doktora koristi priziv savjesti i da isto ima bolnice koje ne napravljaju pobačaj uopće i da znam da pristup pobačaja nije jako dobar u Poljskoj, u Hrvatskoj, a u Poljskoj nemamo uopće mogućnosti pobačaja na zahtjev, legalnog pobačaja na zahtjev. Žene u Poljskoj trebaju putovati u neke druge zemlje, trebaju koristiti ti pilule koje kupuju na internetu ili napraviti pobačaj u nekoj sivoj zoni. I nemamo sad mogućnosti imati pobačaj kad ne želimo biti trudne. I to je dosta loša situacija i sad isto pokušava se da imamo još goru.
kako je javno mnijenje, ova inicijativa koja je također tražila praktički da se ženama da pravo na pobačaj, ona nije ni dobila, nije ni prošla daljnju proceduru u parlamentu. Ali javno mnijenje, ove rezultati s tog tjedna pokazuju da ima 3 puta više osoba u Poljskoj koje bi htjele da ovaj zakon koji imamo danas je promjena, da je za liberalizaciju, da ima 3 više osoba i samo 11% traži ovu mogućnost da je potpuna zabrana. Ali znamo da to nije uvijek tako što društvo misli, ali što se događa u parlamentu i u vladi. I ova stranka koja je u vladi sad dopustila je ovu zabranu da ide dalje u proceduru, a odbila je ovu za liberalizaciju i mislim da to je ovaj razlog za koji žene su na ulicama u Poljskoj, da ova druga inicijativa za liberalizaciju nije bila dopuštena u proceduru i da to pokazuje da žene nisu poštovane u Poljskoj i da ne želimo takvu vladu. Kad pogledamo i situaciju u Hrvatskoj i u Poljskoj, a i u ostatku Europe, čini li vam se da možda su ženska prava sve više ugrožena dolaskom nekakvih sve više konzervativnih ideja? Da, čini mi se da to je sve povezano i da nije dobra situacija u našim zemljama, uglavnom u Hrvatskoj i u Poljskoj na neke druge načine, ali da to je sve povezano, da je neka da žene nisu dosta poštovane, da imamo potpunu da naše prava su poštovane i to se događa u svim zemljama u našoj regiji uglavno mislim, ali isto u nekim drugim zemljama u Europi. Mislim da to je ovo konzervativno mišljenje i da žene ne, da žene nisu poštovane i da ne trebamo se tim baviti, a i situacija nije dobra, ne samo što se tiče reproduktivna prava, ali isto prava LGBT osoba i što se tiče zakonima o nasilju i takve stvari. Mislim da to je ovaj trend o kojim trebamo pokazati da ne želimo živjeti u takoj Europi. Hvala vam. Evo čuli smo, Poljakinje su danas na ulicama, svojim prosvjedom žele spriječiti da se u parlamentu izglasa zakon koji bi tako reći u potpunosti zabranio pobačaj, iako i sada već na snazi iznimno konzervativni zakon. Ovdje u Varšavskoj i na Cvjetnom trgu stigli su i brojni Zagrepčani i Zagrepčanke kako bi pružili potporu Poljskoj i njenoj obrani reproduktivnih prava žena.